Došli u novio na kanalu Rode HD. Dakle, u ovom klipu radimo nove lekcije iz Excela, to su 4, 5, 6, dakle, unošenje podataka, biranje ćelija i rad sa menijima. Pa da počnemo. Dakle, uđemo u Excel i prvo unošenje podataka. Znači, odaberemo kolonu koju želimo i u njoj kucamo šta god da hoćemo. Dakle, prvi red, drugi red, treći red i četvrti red. Dakle, to možemo raditi i ovako. Znači, prvi, drugi, treći region. Znači, dvoklik i krenemo da pišemo region i region. Tako. Ako vam je teže da stalno hvatate miš, možete na tab i prebacujem se vodoravno. I sada, treba će mi ovdje da upišem neke kao brojeve, da bi vam bilo to malo jasnije. To je to. Dakle, napisao sam sve što mi treba i to je kraj prve vežbe za ovaj klip. Dakle, sad smo napravili neku malu tabelu. E sada, biranje ćelija. Dakle, pritisnemo na ćeliju koju hoćemo i ona se označi ovim crnim linijama. I sada možemo tako bilo koji red označimo. Ako želimo više njih da selektujemo. Znači, ovako sa tog prvog držimo levi klik i vučemo ka desno ili bilo gde. I selektujemo prvi, drugi, treći, četvrti red. E sada, ako hoćemo i ovo sve, znači možemo jednostavno ovako, a možemo i da držimo CTRL i selektujemo redom kolone koje želimo. Ovako. A ako želite da odselektujete sve ovo, možete pritisnuti bilo gde. I to je to što se biranja ćelija tiče i sad ono najvažnije rad sa menijima. Dakle, ovo će nam najviše trebati. Dakle, idemo u insert. Znači, ovdje možemo praviti tabelu. Znači, ovako će vam se pojaviti ovako nešto. I selektujte prostor gdje želite da napravite tabelu. Evo, na primjer, hoću da mi ovo ovdje što sam malo pre napravio bude tabela. I ok. Znači, ako smo pogrešili veličinu, ovdje imamo opciju da promenimo veličinu. Međutim, ja to neću raditi pošto lepo sam uradio. I ovdje te možete nazvati tabela 1. I ovdje možete birati boje. Sad sam još slučajno kliknuo. Znači možete birati boje koje hoćete. Evo na primjer, ovako. Znači možete bilo koju boju da selektujete i ovo je vaša tabela. Dalje, možemo dodati sliku. Znači, ja ću, na primjer, da dodam Excel, samo malo, evo ga, i ovdje ćemo da promenimo veličinu, znači ovako ću da smanjim i stavit ću ovdje gore ugao. Dalje, ovdje možemo ubacivati oblike, na primjer smajlija. I vi ga samo ovako napravite, a ako želite bude pravilnog oblika, samo držite Shift i samo će ga napraviti. Ako hoćete da menjate boju, znači idete ovdje Shape Fill i izaberete koju god boju hoćete. Evo ovako, a ako hoćete outline da promenite, možete skloniti outline i možete staviti bilo koju drugu boju, evo u ovom slučaju crnu. Znači, ovog ovdje smajlija ću ostaviti. Dalje u insert. Imamo screenshot, screen clipping.
Znači, ovdje vam se pojavi ovako pobeljen desktop i vi ovdje označite gdje koju hoćete da ubacite, znači ovako prevučete i evo, ubaci se. To ću također ovdje sačuvati. Dalje. Onda imamo znači ove statistike. Znači, selektujemo brojeve koje, za koje želimo da nam uradi statistiku i ovdje izaberemo, znači, evo, kako se ovdje zove u obliku pite. I evo ovako to izgleda, ako hoćete da izbrišete ili promijenite, znači prvo da pomerate, znači bilo gdje ga uhvatite i pomerate okolo. I ako hoćete da izbrišete, možete desni klik delete i možete da ga selektujete i da pritisnete delete na tastaturi. Po meni je to brži način. Dalje, imamo ove linije, znači možete isto tu selektovati i pritisnete OK i ono će vam se napraviti. Dalje, page layout, ovdje možete podešavati kako želite da vam izgleda, znači ovaj list. Ono zanimljivo ovdje, možete staviti pozadinu, ja sam već pripremio, evo ovako, i automatski vam se prebaci tu pozadinu. Onda formule, znači ovo je već malo komplikovanije, ako vam treba pomoć da računate, znači ovdje imate ono koje ste skoro koristili. Onda za financije, logično, za tekst, za vrijeme i datum, za matematiku i još funkcija. Data, znači ovdje je da ubacujete linkove ili računice sa interneta. Ili da ubacujete zadatke sa interneta. Review, znači ovdje ako pišete nešto, da na engleskom, ako hoćete da vas ispravlja, odnosno ovdje spelovanje, znači ovdje ukucate bilo šta, znači dinosaur, i ovdje F7 možete pritisnuti ili spelling da proveri da li je tačno, i ako nije tačno onda će vam valjda ispraviti, a ako ne, onda će vas upozoriti, ako je tačno, onda će vam reći da je tačno. Onda ovdje možete pretraživati po ovim ćelijama. Ovdje možete također prevoditi. I na view, ovdje možete ulaziti u full screen. Možete zoomirati i ovdje odzoomirati. I to je uglavnom to. Znači, da se podsjetimo šta smo radili. Znači, kako pisati, znači selektujete ćeliju i krenete da napišete bilo šta. Znači, evo na primjer, proba. I samo kliknite bilo gdje drugde i ovo vam se napiše. Dalje, kako selektovati. Znači, možete jednostavno pritiskati po kolonama ako želite više da ih selektujete. Ako nisu u nekoj ravni, na primjer ovako, znači držite CTRL i selektujete. Dalje, ako želite više od jednom, znači možete ovako, ovako, ovako i ovako. Ako hoćete da odselektujete, samo pritisnite bilo gdje drugdje. Onda, na insert možete ubacivati razne slike, statistike, oblike. Dalje, page layout, ovdje možete također i izbrisati ovu pozadinu na delete background, možete ubaciti pozadinu i odlučiti kako će vam ovaj papir ovdje izgledati. Dalje, formule, znači ovo je automatsko izračunavanje za neke financije, tekst za vrijeme i datum, matematiku. I time ćemo se naravno baviti u budućnosti. Dalje, data, da ubacujete zadatke sa interneta. Review, znači za spelovanje i za prevođenje. I view, da ulazite u full screen, zoomirate ili odzoomirate. Eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam vam pomogao i da ste uživali. I ćao!